Draga braćo i sestre, zbilja se osjećam počašćen biti u vašoj sredini u ove svete dane. Zbilja je prekrasno doživjeti kako se godinama čuva tako lijep, intiman odnos sa presvetim oltarskim sakramentom upravo kroz ovu pobožnost 40-satno klanjanja pred presvetim sakramentom. Ako mogu biti i osoban, podsjeća me na moj rodni Metković, gdje sam isto tako kao dijete sudjelovao kao ministrant i kao znatiženi dječak, dolazeći u nedjelju, cvjetnicu, ponedjeljak, utorak, a posebice u srijedu kada bi završavale, mi bi rekli, kvarantore, trenutak u kojem zbilja sam kao dječak u potrazi za osobnim zvanjem pronalazio i u ovim trenucima mjesto i vrijeme razgovarati s učiteljem. Stoga mi je sigurno lakše o svemu ovome razmišljati i s vama podijeliti ovo razmišljanje u svrhu dobronamjernog poticaja kako bi ovaj lijepi odnos kojega gajite imao i svoj razlog, i svoj razvoj, i svoj cilj. Sigurno da bi bilo neobično bilo tko kad bi na ovo pobožnost dolazio samo iz običaja ili iz obaveze. U tom trenutku ta osoba ulazeći u ovaj prostor, posvećen prostor, jednostavno će doći pred presveti i nakon nekog kratkog vremena reći: i šta sad? Eto, tu sam. Što sad? Možda nam u tom smislu može biti poznata taj osjećaj, jer doći pred presveti koji šuti, a opet govori, iskustvo je u kojem treba zbilja vjera sazrijeti kako bi u toj šutnji razabirali neke bitne poruke upravo upravljene nama osobno, koje su bitne za naš život, za naše okružje. U prvom koraku, dolazeći u ovu crkvu kao i mnoge druge gdje se održava ova lijepa pobožnost, nešto što ćemo sigurno moći primijetiti su različite knjižice koje nam mogu pomoći. Naglašavam, mogu pomoći. A mogu nam i od nemoći. Naravno, nema ništa protiv tih knjižica, zbilja su potrebne. Ali, ajmo biti malo direktni. Je li dolazak pred presveti dolazak u biblioteku? Pa makar to bilo duhovno štivo. Za prvi korak može. Ali ako ostanemo na prvom koraku, onda se u biti vrtimo u krug. Potrebno je napraviti korak više. I stoga molitva pred presvetim više ne je samo pobožnost, običajna ili natjerana, nego postaje škola, postaje iskustvo u kojem stajemo u red mnogih od postanka svijeta do danas koji su u šutnji tražili gospodina. U šutnji postavljali pitanja, nekad potrebna, nekad nepotrebna, ali ipak pitanja, jer čovjek ako ne postavlja pitanje, ako nije znatiželjan, ako nema čežnju nešto upoznati, taj čovjek se dosađuje, taj čovjek pomalo nestaje. Zato vjerujem da je naš gospodin izabrao taj prekrasan način tišine i šutnje u kojoj, ako želimo
možemo i trebamo prvo rastjerati mnoge buke svakodnevnice da bi u šutnji, u tišini imali pred sobom lik našeg Gospodina. Lik koji svojom jednostavnošću, svojom mirnoćom izaziva, dira našu dušu, dira naš život, dira naše navike i daje nam skrovit prijedlog. A prijatelju, zar ne bi bilo bolje pokušati drugačije? Šutnja pred presvetim oltarskim sakramentom, ovaj sveti bogoslužni prostor, pretvara u jedan sasvim drugačiji odnos. Odnos kojeg, nažalost, u svakodnevnici često zaboravimo. Kada ulazimo u crkvu, što ćemo prvo primijetiti? Masa oltara, koji su u svoje vrijeme imali svoju svrhu, dvostruku svrhu. Ako je bilo više svećenika, onda je svaki svećenik imao svoj oltar na kojem je prinosio misnu žrtvu. Ili drugu, da su oltari bili zavjetni određene obitelji, pa su kao svoj zavjet, svoj zalog, u crkvi nastajali mnogi oltari. Ti oltari, koliko god bili korisni, u ljudskoj slabosti znaju odvraćati pažnju od bitnih vrijednosti, a to je središte prisutnosti Božije. Uz poštovanje svim svetima, središte je ipak presveti. A u ljudskom shvaćanju pojedini svetac, svetica dobiva neku dominantniju ulogu. Na način, a ne možemo se mi baš sa Isusom dogovoriti, pa ćemo se mi radije obratiti dragoj Gospi ili ne znam kojem drugom svecu, pa da nam pomogne. I nekada to uspije. I to je dobro, ali opet opasno. Jer umanjujemo osjećaj Isusove širine i Božijeg zahvata u naš život kroz tu širinu u kojoj nam zbilja ne treba toliko posrednika koliko nam treba taj odnos tišine Boga i čovjeka. Drugo što možemo primijetiti i u ovoj crkvi su svijeće koje se kao svoj zavjet znaju zapaliti, kao žrtva. I to je dobro, ali isto zna biti opasno. Ne primjećujete da želim reći da mnoštvo stvari koje imamo u životu znaju biti jako korisne, ali ako se dobro koriste, ako se s njima dobro postupa. Tu dolazimo do onog osnovnog, da recimo jedna vatra zna biti dobar sluga, loš gospodar. Tako i naš odnos u kojem ćemo pokušavati Boga na neki način zaobići, postaje trenutak u kojem je Bog tu, a mi ga ne vidimo. Mi ga ne osjećamo. Mi s njime ne uspostavljamo odnos. Odnos u kojem ne trebamo čuti odgovor, ali možemo barem malo osjetiti tu Božju prisutnost i da nam taj osjećaj donese za početak najljepši dar, a to je mir. To je smirenost. To je osjećaj da nismo sami i da korak kojega činimo u suradnji našoj, naravno, s Bogom, taj korak može biti ispravniji, konkretniji, ljepši. Netko ko nije uspostavio baš osobni odnos s Bogom, smatra sasvim dovoljnim doći u crkvu, proći pored svetohraništa i masa drugih oltara i zaustaviti se na jednom malom oltariću i na njemu zapaliti svijeću, prekrstiti se i reći, evo, ja platio svijeću, ja upalio svijeću i sad će ta svijeća goriti pred Bogom
i Bog će meni stvar riješiti. Primjećujemo li da u biti izostavljamo bitni element, a taj bitni element je Božja prisutnost, koja se ipak najljepše osjeća u presvetom oltarskom sakramentu. I stoga mi je jako žao doživjeti da u mnogim župnim zajednicama nestaje potreba pokloniti se presvetom sakramentu, pomoliti se presvetom sakramentu, biti pred presvetim sakramentom. I tu moramo poprilično pripaziti, dragi brate i sestre. Lijepo bi bilo kada bi se tijekom ova tri dana crkva ispunila i pred presvetim molilo. Što kad prođu ta tri dana? Jel treba čekati novih godinu dana, novu cvjetnicu da bi ponovno mogli kleknuti pred Gospodina? Ne. Ili čak potrebno, bit ću toliko direktan, da se izloži presveti sakramenat, pa da bi tek onda mogli moliti? Ne. Posebni trenuci, kao što su kvarantore, posebni trenuci u kojima će svećenik iznijeti pokaznicu s presvetim oltarskim sakramentom na čašćenje, su trenuci koje treba koristiti. Ali istovremeno, svaki put kad prolaziš ispred ove crkve, osjeti Božju prisutnost. Budi s Božjom prisutnošću, surađuj s Božjom prisutnošću. U tolikoj mjeri da taj odnos postane spontan. Postoji jedna lijepa molitva za koju se vjeruje da ju je sastavio, napisao sveti Franjo Asiški. I molitva kaže ovako: klanjam ti se, presveti Gospodine Isuse Kriste, ovdje i u svim crkvama tvojim koje su po svemu svijetu, blagosiljam te, jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Oni koji tu molitvu znaju, koji koriste, ono što su prvo naučili, da se ta molitva moli kada se ulazi u crkvu i kada se izlazi. I kažu da je to sveti Franjo napisao. Vjerujem da jest. Ali ne vjerujem, koliko god to zvučalo sad čudno, da je tu molitvu sveti Franjo najviše molio u crkvi. Ja vjerujem da je on tu molitvu molio najmanje u crkvi. Zašto? Jer tom svecu nije trebalo ući u crkvu da bi osjetio Božju prisutnost. Naravno, ulazeći u crkvu, on je ulazio u srž. On je ulazio u konkretni odnos. Ali ipak, izlazeći iz crkve, zatvarajući vrata, nije zatvorio odnos s Bogom, nego ga je nosio. U tolikoj mjeri da mu je bilo sasvim dovoljno na dalekom brdu, par kilometara, vidjeti crkvicu. Nije uopće postavljao pitanje je li u tom trenutku u svetohraništu presveti oltarski sakramenat. Bilo mu je dovoljno da je to sveti Božji prostor. Gdje god bi bio, klekao bi u tom trenutku i izmolio tu molitvu. Ali ne samo tada, nego je, kažu da je zbilja bio čudan, kad bi primijetio da netko dolazi s mise nakon pričesti, čak nije niti propitkivao jesi li se pričestio, nego kad bi osjetio da je netko bio blizu Gospodina, blizu srži Božije prisutnosti, onda bi znao taj isti svetac kleknuti pred čovjekom i izmoliti istu molitvu. Jer bi rekao, i ovdje je svetohranište, u srcu i u duši tog vjernika. Kada se malo to bolje progleda, onda se vidi da čovjek, vjernik, koji razvija odnos s Bogom,
koji razvija odnos presvetim, koji ga ne stavlja u neke okvire ili koji tim okvirima ne suprotstavlja neke druge alternative, taj čovjek, vjernik, razvija odnos sa čitavim svijetom, sa zajednicom koja se zove crkva, sa zajednicom koja se zove društvo, sa osobom koja se zove čovjek, gdje je uvijek Bog prisutan u onolikoj mjeri koliko i ja, malen čovjek, velikom Bogu dajem prostora, dajem mogućnosti da progovori, dajem mogućnost da me dotakne. I da taj doticaj, da taj osjećaj i da taj zvuk razvija moje srce iz starog u novog čovjeka. Jel možemo primijetiti, barem u ovim naznakama ili ovom mom možda osobnom promišljanju, u kolikoj mjeri je Bog iskreno potpuno prisutan u našoj stvarnosti, u našoj svakodnevnici, u našoj mogućnosti s kojim naše riječi, naša djela, naš odnos pred Božijom prisutnošću mogu i trebaju biti bolji. A vjerujem da to Bog isto želi od nas. Zato se vraćam na početak ovog razmišljanja, da sam iskreno počašćen biti s vama ovdje, s vama zajedno moliti, s vama zajedno razmišljati, s vama zajedno Gospodina osjećati. Sa željom i nakanom da ne bude to samo prisutno kroz običaj, koliko god bila lijepa tradicija, niti još manje kroz oblik prisile. Ako ja to ne napravim, Bog će me kazniti, ili ako ja to ne napravim, mama će se naljutiti, ili ako ja to ne napravim, žena će me izluditi, nego prvenstveno ja to činim jer želim biti blizu Boga u sve dane života svoga. Amen.